Blagdan Blažene Ozane Kotorske svečano je proslavljen kod zajednice Dominikanki u Šibeniku, gdje sestre u sklopu svoga samostana vode i dječji vrtić Blažena Ozana. Vrtić pohađa 93 djece i vlada veliko zanimanje za njegovo pohađanje. Hvala Bogu da smo traženi, da roditelji žele. Nažalost, ne možemo udovoljiti svim potrebama roditelja jer je potreba još više, a prostora toliko koliko ga ima. Tako da, nažalost, svaki put moramo odbiti neke koji žele, a ne mogu doći do vrtića. Pa imam jedno dijete, evo čekam i da brato krene isto također. Mislim da stvarno ne postoji ništa lipše nego kad su djeca u blizini Boga, tako da ovo je nešto stvarno predivno. Pa zato što sam ja iz vjerske obitelji i stvarno želim svoju djecu odgajati da budu šta bliže Bogu, jer to nema ništa lipše. A danas je to stvarno jako malo, eli? I ja stvarno želim svoju djecu odgajati da su najbliže Bogu što mogu biti. I svake godine braća i sestre žele da roditelji, njihova djeca da dođu k nama ovdje, a ne samo oni jedni drugima kažu da im je ovdje, da su pronašli ono što u stvari nemaju u drugim vrtićima, a to je vjerski odgoj. Ono što mi možemo njima nuditi i osjećaju se tu dobro i upravo žele doći. Mi radimo ujutro od 6:30, to je dežurstvo do 7:30, isto tako do 4, onda od 4 sata do 4:30 isto dežurstvo, znači radimo od jutra od 6:30 do 4:30. Vezani smo u župu i želi smo da naša djeca prime i taj kršćanski odgoj u toj najranijoj fazi. I evo, nismo uopće puno dvojili, to nam je bila velika radost kad smo čuli da sestre Dominikanke tu otvaraju vrtić, tako da evo, od samog smo početka tu. Znam samo da uživaju, da su radosni u vrtiću, kad god dođemo po njih, nađemo ih s osmijehom i evo, zahvalni smo dragom Bogu što imamo Blaženu Hozanu u Šibeniku. Molitva svakako je prisutna i kad djeca idu spavati, kad idu na ručak i za doručak, moli se. A u većim skupinama već i pogotovo sad ove godine je mlađa skupina. Oni su čitali razne Biblije, razne biblijske tekstove i rekli su roditelji čak koliko oni znaju o nekim likovima biblijskim. Znači da već djeca je tako mala, mogu usvojiti te biblijske sadržaje na način normalno koji je njima prilagođen. Pa eto, tradicionalno smo suprug i ja odgojeni u vjeri, posjećivanju crkve, tako da smo odlučili tako nekakve temelje usaditi našoj djeci koliko možemo sad mi, a oni će valjda nastaviti kasnije. Kako se vraćaju cure kući, što kažu, kako je bilo? A sretne, vole pjevat, odnosno ajmo reći sad ova starija, voli pjevat, voli nastupat, obožavaju ovako kad su nekakve prired. Prije svega ono osnovno prekrižit, pomolit, a onda sve ostalo kroz pjesmu, ples, kroz priče, teta će doći do nečeg većeg i bitnijeg i nekako će Isus dragi živiti u njima, tako da. Mi imamo kapelu ovdje u kući i često znamo ići sa skupinom djece, vodimo i gore. I u početku kad dolazimo, normalno da djeca ne znaju, oni mole za Boga, mole za Mariju, mole za Isusa. A onda polako usvoje taj način molitve da oni nešto kažu Isusu i da oni iz svog srca nešto mole. I ja onda ostanem baš zadivljena i začuđena kako ta mala djeca iz svog srca mole za one potrebe svijeta, za rat u Ukrajini. Imamo djevojčicu koje su roditelji mama iz Ukrajine, pa onda uključe i to u molitvu. Ja se svaki put naježem koliko oni mogu već tako mali iznijeti svoje molitve pred Boga. To im je divno, tete su predivne, zbilja ih poučavaju u tom duhu vjere. I lijepo nam je kad dođe kući pa kaže koji su molitvu učili, koji su pjesme pjevali. I to je nama velika nagrada i zbilja smo zahvalni na ovom vrtiću, na svemu što rade za našu obitelj.